Slavonski Brod ponovo je glazbeno središte Hrvatske. Sedmi Slavonija Fest CMC 200 ugostit će velika imena hrvatske glazbene scene. Dva dana poprog glazbe ponovo nas očekuje u tvrđavi Brod. Glavni organizator, grad Slavonski Brod, je CMC Televizija i Croatia Records. Već sedmu godinu za redom naš grad Slavonski Brod domaćin je CMC 200 Slavonija Festa. Uz nas su naši vrijedni partneri CMC Televizija i Croatia Records koji su ove godine odlučili u našoj brodskoj tvrđavi napraviti glazbeni spektakl. Od prethodnih mjeseci vrijedno su radili da bude sve spremno za dva festivalska dana. CMC festival održava se pod pokroviteljstvom našega grada, naše turističke zajednice. Petak je u znaku nešto lakših nota na programu pod nazivom CMC Party. CMC Party, kako smo nazvali sutrašnji dan festivala, počinje od 20 sati. I nastupit će pet odličnih izvođača, to su Čoske, Mejaši, Boris Novković, Željko Bebek i grupa Vigor. Središnja večer u subotu rezervirana je za festivalski dio i čak tri koncerta. I sam festival počinje od 20 sati, dakle sedmi po redu Slavonija Fest CMC 200, gdje će u festivalskom dijelu nastupiti The Reanimatori, Lesko Muna, Zed Mitchell Band, The Splitters, Nela, Daurin i Bogovići. I headlineri, tri headlinera ove godine, to su Zaprešić Boysi, Odlična opća opasnost i Električni orgazam. Program na glavnoj pozornici ponovo će voditi zvijezda CMC Televizije Dalibor Petko, a planirana su i druga događanja poput prezentacije vina kao i predstavljanje kompilacijskog albuma festivala kao i noviteta Croatia Recordsa. Svi programi i koncerti za posjetitelje su besplatni. Bila je ovo i prigoda za dodjelu nagrada najboljima u tradicionalnoj akciji turističke zajednice. Članovi prosudbene komisije tako su u kategoriji restorana nagradili novo otvorene restoranije Papos i Jelen te ponovo Uno, dok je najljepša uređena terasa restorana Ona Gurmana. Najgradskim barom proglašena je Dolce Vita. Trudimo se, stvarno izašli smo s nekom drugačijom ponudom, malo obiteljski je, kažem, restoran, tako da svi smo uključeni. Tati je bila želja od uvijek da se baci u te vode u restorana, tako da je ostvarila mu se želja i ovo nam je stvarno veliki uspjeh i znači nam. Da je malo van grada, da ljudima to paše, evo da nisu u centru, lijepo je. I baš puno truda i rada. Dobro, to su naši gosti prepoznali, njima hvala, to su, mislim, mi smo zaslužni, ali oni su prepoznali. Jel? Stalni gosti. Da. Kada je riječ o najljepšim prozorima i balkonima, slavili su oni obitelji Blažić i Samardžić. Moja mala kćerkica, 13 godina, me je ove godine nagovorila da posadim cvijeće. Rekla je, mama, to je sve nešto mrtvo, kod nas u dvorištu, aj posadi cvijeće. I tako sam ja na njen nagovor posadila cvijeće. I evo, dobila sam nagradu i svi smo baš jako radosni i veseli i zahvalni. Ta nagrada je meni baš poticaj, onako i motivacija za sljedeću godinu i za, evo, naredne godine. 15 godina od kako smo selili u kuću, od onda imamo priliku da uzgajamo cvijeće. Imam kolegicu koja je inženjer šumarstva i od nje sam puno naučila, Katica Nuspahić, da nije nje ne bi znala ja ovako imati lijepo cvijeće. Najljepša okućnica birala se u Slavonskom Brodu te tri susjedne općine udružene u zajedničku turističku zajednicu. Tako je u općini Bukovlje nagrađena obitelj Petričević, u Podcrkavlju obitelj Marušić, Gornjoj Vrbi obitelj Ružić i Slavonskom Brodu obitelj Kladarić. Puno mi znači. Znači da neko primijetio to, taj naš rad i to naš trud. Jel? Mi u stvari to volimo sami za sebe, ali evo, hvala im lijepo da su primijetili taj naš trud i taj naš rad. Ja to volim i to je meni normalno. Isključim televizor, uključim mozak i srce i radim. Mi imamo oko 1500 kvadrata je dvorište samo, a iza tamo je, imamo oko 4000 kvadrata, sve je ošišano, sve je uređeno. Trud ugostitelja i pojedinaca pridonosi boljem dojmu koji turisti imaju kada posjećuju ovo područje. Nagrađuju se i restorani i kafe barovi, znači sektor ugostiteljstva i vlasnici okućnica u gradovima i općinama, vezano zato što turisti i posjetitelji cirkuliraju i ulicama grada i pridruženih općina. To su restorani u koje inače dolaze turisti
turisti, jer znamo da u Slavonski Brod, prvenstveno zbog povoljnog tranzitnog položaja, dolazi veliki broj turista. Prva je ovo akcija koju je organizirala ove godine osnovana turistička zajednica područja Slavonski Brod Posavina. Ovo je naša prva aktivnost što se tiče naše nove turističke zajednice u kojoj su se udružila turistička zajednica grada Slavonskog Broda i tri pridružene općine koje se naslanjaju na grad Slavonski Brod. Mi uskoro krećemo i u druge aktivnosti sa pridruženim općinama, tako da su nam odobrena sredstva od Hrvatske turističke zajednice za izradu strategije razvoja turizma cijelog ovog područja, izradu akcijskog plana razvoja enogastroturizma i kulturnog turizma i za programe školskih izleta. Te tako privući još više turista u grad i susjedne općine.